Iz katekizma Katoličke crkve broj 398. U prvom grijehu čovjek je sam sebe pretpostavio Bogu, a time je prezreo Boga. Izabrao je sebe nasuprot Boga, protiv zahtjeva svoga položaja kao stvorenja, a otud i protiv svoga vlastitog dobra. Utemeljen u stanju svetosti, čovjek je bio određen da bude potpuno od Boga pobožanstvenjen u slavi. Zaveden od đavla, htio je biti kao Bog, ali bez Boga i ispred Boga, a ne u skladu s Bogom. Moralno zlo ne dolazi iz neprikladnog društvenog sustava ili kao posljedica psihičke slabosti, niti očito od Boga. Kršćanski realizam suočava nas s vlastitom odgovornošću. Možemo činiti zlo kao rezultat svoje slobode, a osobe odgovorne za to nisu nitko drugi nego mi sami. Crkveno učenje oblikovalo je dogmu o istočnom grijehu za razliku od pretjeranog optimizma i egzistencijalnog pesimizma. Pelagije je smatrao da čovjek može naravnom silom svoje slobodne volje, bez nužne pomoći Božje milosti, voditi moralno dobar život i time je utjecaj Adamove krivnje ograničavao na loš primjer. Sabor u Kartagi odbacio je takvo tumačenje, te na poticaj svetoga Augustina uči da postoji apsolutni prioritet milosti, jer je ljudsko biće ranjeno grijehom. Krštenje čovjeka čisti od istočnoga grijeha. Međutim, kod krštenih ostaje požuda ili žarište grijeha. Požuda je ostavljena za borbu i ne može škoditi onima koji na nju ne pristanu i koji joj se po milosti Krista Isusa snažno odupiru. Istočnim grijehom čovjek nije u korijenu izopačen i njegova sloboda nije uništena. Grijeh je sklonost zlu i nepopravljivo je stanje, ali to stanje nikada ne može biti naše opravdanje za sve ono što činimo, a nije dobro. I dalje smo krivi.